Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobar večer. Hrvatska je u znaku referenduma. Završilo je prikupljanje potpisa za referendumsku inicijativu o promjeni izbornog sustava i čeka se točan broj skupljenih potpisa. Tako je, a već ove subote diljem Hrvatske počinje prikupljanje potpisa za novi referendum, ovaj put o monetizaciji autocesta. A mi ulazimo u još jedan labirint, ostanite s nama. Izmaće kontroli, moji će ljudi napraviti usranje, a to nismo dogovorili. Priča strašnu priču da čovjek koji je živio s nama ju je dirao i strašno zaustavljao. Ako ja kao učiteljica razne nastave i ajmo tako reći ne samo kvalificirana nego dovoljno kvalificirana i više od potrebne kvalifikacije nisam prošla, onda ne znam zaista tko je prošao. Ja voljela ti koji nam ne daju struje da dođu da vide kako je vatru struju. Ja sam bila na reanimaciji, ja sam bila otpisana i sve. I on je uspio. Uspio me on vratiti. Posljednjih nekoliko godina, barem jedanput godišnje, bili su na cestama. Proljevali su mlijeko, blokirali promet, dolazili pred ministarstvo na traktorima. Zadnji put gledali smo ih prošlo ljeto. Pa iako stanje u poljoprivredi nije ništa bolje, na cestama ih nema. Mi smo se upitali gdje su nestali seljačke vođe. Ali ovo nije još ništa. Vidit ćete vi za par sati šta će biti. Bili su nezadovoljni cijenom pšenice i mlijeka. Na ceste su izlazili zbog neisplaćenih potpora. Proljevali su mlijeko, dežurali noću. Jel idete doma, ljudi? Ne! Blokirali ceste i granice. Prošla bi vlada najčešće pritiscima popustila i na kraju seljacima nešto i dala. Novi traktor, novi plug, uzeo sam ja nadu. Sadašnja vlada promijenila je taktiku, na ucjene ne pristaje. Bio je to ujedno i posljednji seljački prosvjed. Seljaci su utihnuli i više od godinu dana šute. Što se dogodilo, gdje su sada i što rade njihove vođe? Najžešći pregovarač kontroverzni je Tomislav Pokrovac. Seljake je mnogo puta vodio u prosvjede. Izmaće kontroli, moji će ljudi napraviti usranje, a to nismo dogovorili. I nije se činilo da će od prosvjeda ikada odustati i da će se samo godinu dana poslije njegov život zaokrenuti, promijeniti smjer. Danas sam, nalazim se u Minhenu na jednom gradilištu, obzirom da je danas i praznik, ujedinjenje Njemačke, ali tu sam morao nešto hitno namontirati, neke zastore na prozore, pa tako što kaže da i današnji dan će nam, da mi je prošao radno. Iako smatra da je za hrvatskog seljaka poguban ulazak u Europsku uniju, sam je u nju otišao, ovoga puta raditi u struci. Ovaj kvalificirani limar i bravar iz daljine poručuje da od poljoprivrede više života ne. Otišao sam u Njemačku, grad Minhen, otišao sam popraviti malo svoju krvnu sliku, to je malo, financijsku situaciju, obzirom da sam familijarni čovjek, obitelj, troje djece. Jednostavno, situacija u Hrvatskoj je nažalost takva kakva jeste i čovjek ne može ne živiti, nego jednostavno ne može se više preživljavati. Antun Laslo poznat je kao najdugovječniji seljački vođa. Više od izlaska na ulicu danas su mu draže diplomatske metode. Prilikom osnutka naše udruge obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Život, mi smo donijeli odluku da želimo pregovarati, razgovarati, davati prijedloge, primjedbe. Nažalost, do sada vrlo malo smo bili učinkoviti. Stanje je ovako neodrživo. Mato Mlinarić još je jedan od aktera seljačke scene, preciznije i one političke, jer s čela seljačke udruge postaje predsjednik istoimene političke stranke.
Pitamo ga je li stanje toliko dobro da prosvjeda nema. Stvorena je, kako da vam ja kažem, javno mijenje je da ti isti koji dižu prosvjede, koji su organizatori, koji su kadri, koji se usadi, da su oni povezani s nekom politikom. Jer uvijek svaki aktualni ministar to poveže da iza njih stoji neka politička opcija koja huška protiv vlasti. Danas je teško organizirati prosvjede jer je ostalo malo poljoprivrednika, kaže, ali i zbog straha. Pa zato što su ljudi u depresiji i u strahu. Znate, neki koji su išli na prosvjede više nisu predavali svoje mlijeko, bilo njim je otkazano, jel tako? Neki svoje žitarice nisu mogli predati. Ljudi se jednostavno boje. Velik broj obiteljskih gospodarstava ima, nažalost, blokirane račune. I Mato Brlošić čelno je mjesto seljačke udruge zamijenio drugom funkcijom. Za vrijeme prosvjeda bio je predsjednik udruge Brazda, sada je na novoj funkciji i o prosvjedima govori drugčije. Mislim da komora, što se tiče svog statuta, njezinog djelovanja, ona i ne može raditi prosvjede, ali evo tu su udruge koje su zaista šute i spavaju. Očito poljoprivrednici imaju veliki problem. Ono što Brlošić, inače svojedobno HDZ-ov kandidat za dogradonačelnika Đakova, misli o sadašnjem stanju u poljoprivredi, njega zabrinjava. Stanje je loše, a nitko se ne buni. Jedan razlog, poljoprivrednici su zaista u velikim dugovima, zaduženi su i boje se da ne izgube ono što imaju. Dakle, prevelika zaduženost, očito da od ove vlade više nemaju šta očekivati i postalo je zabrinjavajuće. Poljoprivrednici su počeli su šutiti, ne razgovaraju više o svojim problemima, što nije dobro. Zašto su seljaci utihnuli, jasno je Tomislavu Pokrovcu. Što zbog straha, ali i zbog politike. Ja mogu reći otvoreno da ove seljačke vođe koje danas su dolje, znači koje su u Hrvatskoj, koji se doslovno ne pojavljuju, nema ih nigdje, to su za mene potkupiti, podmititi ljudi koje je potkupila politika. Pa doslovno mogu reći zašto nema seljačkih prosvjeda, pa nema više Pokrovca, nema novca, nema prosvjeda. Ne bi rekao da su političari kupili seljake, ali bi rekao da su seljaci naivni i da previše vjeruju političarima koji ih obmanjuju, a uz čega su se sada osvjedočili. I sada je to bolno. Više od godinu dana prošlo je od posljednjeg izlaska seljaka na ulice. Situacija je danas teža nego li kad su prosvjedovali. Uvozi se 4 puta više mlijeka, 60% svinjetine nego lani. Seljaci su utihnuli, jesu li ostali bez vođa ili su shvatili da prava adresa više nije Zagreb nego Brisel, a do Brisela je traktorom daleko. Hrvatska je prije godinu dana dobila registar pedofila. U njemu je gotovo 1000 imena evidentiranih počinitelja. Uz brojne mane koje ima, nedostatak je i u tome što se pedofil nakon odslužene kazne, nakon nekog vremena briše iz registra. Čovjek iz naše sljedeće priče nikada u njemu nije ni bio. U trenutku kad sam ja pitala zašto mi nemamo unuka, zašto nemamo obitelji, onda ona veli sad ćeš čuti zašto nemamo i onda ispriča strašnu priču da čovjek koji je živio s nama ju je dirao i strašno zlostavljao. Sjećam se tog trenutka i nikad ga neću zaboraviti. Osjećala sam jako veliku bol u želucu. Mislila sam da ću umrijeti. Takvu bol ne može niko zamisliti. Potkraj 80-ih Jasenka Beblja zaljubila se u muškarca s kojim je uskoro počela živjeti. S njima je i njezina 5-godišnja djevojčica. Čovjek koji je, kad sam ga prvi put srela, rekao imate lijepu djevojčicu jer me vidio s njim. Ja sam mislila evo s njim bi mogla jer voli djecu. Djevojčica je lijepa, pametna, bistra, odlična učenica. Jasenka je uvjerena da malena Ivana ima djetinjstvo iz snova. Ni na trenutak ne pomišlja da je čovjek kojeg voli monstrum. Kad je on pomelovao po kosi, ona se strašno ukočila. Ja sam u sebi mislila, vidiš, on je dobar, a ona ga ne voli. Kako ga ne može konačno prihvatiti za oca, nisam znala zašto. Kad je dijete imalo 7 godina, reklo me dira po gaćama. Zdravim mozgom zdravo zaključuješ kako bi ja došla do gaća nekog djeteta, igranjem i škakljanjem. Ja sam njemu rekla, kad se igraš djetetom, nemaš škakljati po gaćama.
Nikada nisam došla na ideju da bi to bile bludnje radnje. Kako bi to uopće pomislila? Danas, kada priziva sjećanja iz tih godina, sve postaje logično, sve je tako jasno. Dakle, ona je provela noć kod njega, a ja sam rekla odi, ja sam je tjerala, ona nije htjela iti odi jer sam mislila da se ide igrati sa 2 psa koje je on imao. Međutim, on je cijelu noć stavio madrac na pod i cijelu noć je dirao i maltretirao cijelu noć dijete koje je imalo 7 godina. Sutkinja Lana Peto Kujundžić dobro poznaje profil pedofila. Sudila je mnogima, u nekoliko slučajeva dosudila maksimalnu kaznu zatvora, 15 godina. Svjedočanstva žrtava uvijek su joj bolna i mučna. Imala sam jednog oca koji je to radio sa svojom djevojčicom kad mu je umrla supruga i stavio je 7-godišnje dijete u svoj krevet smatrajući je ženom. Radio je to sve do njezine 11. godine. Imena osuđenih pedofila upisana su u registar. Nakon nekoliko godina, a ovisno o visini kazne, imena se brišu iz tog dokumenta. Neshvatljivo, s obzirom na to da se zna da će pedofil u većini slučajeva opet napasti. Imala sam niz slučajeva u kojima se javljalo 2 ili 3 puta su mi se pojavljivala ista imena sa čak istim oštećenicima i djecom. Da je progrediralo jedno loše ponašanje, da je recimo na početku bilo samo bludna radnja ili diranje djeteta, da bi na koncu bila i obljuba s djetetom. Što je dosta frustrirajuće. Vi ga stavljate u nekakav zatvorski sustav na određeno vrijeme, puštate ga van i u stvari na slobodi očekujete da će on napraviti ponovno kazneno djelo i on to doista i učini. Čovjek koji je uništio život Jasenkinoj kćeri neće pred sud. Prekasno je Ivana ispričala što joj je dugih 10 godina činio majčin partner, poznati zagorski pjevač. Policiji i majci sve je rekla tek kada je navršila 30. Prekasno za pravdu, na vrijeme za zastaru. Ono što je pedofil radio mojem djetetu je kad je sneno i probudilo se, stajao je iznad uzglavlja maskiran da bi se ona jako preplašila. Onda je sišao u prizemlje, skinuo masku i vratio se gore. Kad bi ona vidjela poznato lice, kad bi mu se snistula, onda bi radio gnusne stvari. Stavljao je najlon vrećicu u usta da je guta kao da je preplaši. Kad se ona oznojila, kad je molila za pomoć, kad se već gušila, onda je stavljao ruku i čupao je vrećicu iz usta. Jeste li vi razgovarali ikad s čovjekom koji je to napravio? Ne bi se suzdržala, vjerojatno bi učinila zločin i ne želim s njim razgovarati niti ga vidjeti. Ne želi da ga snimamo. Čovjek koji je navodno činio strahote govori kako Jasenka i njezina kći lažu. Psihički su bolesne, kaže. Žele mu uništiti karijeru. O jednom uništenom djetinjstvu ne zna ništa. Zamislite dijete koje 10 ili 15 godina šuti i onda dobi rješenje relativne zastare. Da li netko ko je donio takav zakon, da li se pita kako se to dijete osjeća i kako se iko može staviti u djeteta bilo kojeg i odrediti limit, znači gornju granicu kad će čovjek reći. Mislim da bi država u ovom dijelu morala razmisliti da li joj je stalo da ovo dijete koje kasnije postane i odrasla osoba doista ima pravo i mogućnosti da priđe sudu. Znam da je jako teško žrtvama. One misle da su žigosane, da ih je sram i neugodno, da one ne žele da to ljudi znaju. Sve dok će tako misliti, bit će više pedofila na slobodi. Dakle, recite, ponavljam, nije sramota žrtvama, sramota je onom koji to činio. Ne rekavši majci što joj se događa, Ivana sa 17 odlazi od kuće, u inozemstvo. Nedugo zatim puca i Jasenkina ljubavna veza. U sljedećih 13 godina Ivana putuje, studira u Aziji i zapošljava se u Hong Kongu. U 30. odlučuje otkriti svoju tajnu. Počinje se slagati slagalica strave. Evo, nakon ove doista potresne reportaže u studiju Labirinta porazgovarat ćemo sa gospođom Anom Korde iz Ministarstva pravosuđa. Dobro večer, dobrodošli u Labirint. Dobro večer. Evo, vidjeli smo ovaj slučaj koji je otišao u zastaru. Recite mi za početak, postoji li ikakav mehanizam da se ovom čovjeku sudi?
Ukoliko je nastupila zastara sukladno kaznenom zakonodavstvu, ne postoji. Naime, moram reći da je novim kaznenim zakonom koji je na snazi od 1.1.2013. godine institut zastara je poprilično reformiran. Kako? Pa ono što je najbitnije s obzirom na ovaj prilog da više nema relativne zastare. Dobro. Znači sada postoji samo jedan i to rok apsolutne zastare, što znači da tijela kaznenog progona mogu započeti kazneni progon u bilo kojem trenutku tijeka zastarnog roka. Ovdje u ovom slučaju, dakle, djelo je prijavljeno prekasno, reklo bi se, jel? Da. To je problem s ovim. Da, znači relativna zastara je podrazumijevala da ukoliko tijela kaznenog progona ne poduzmu radnju, djelo ulazi u zastaru. U određenom periodu ne poduzmu radnju. Danas toga više nema. Znači, moglo bi se poduzeti kazneni postupak. Dobro, to pitanje zastare je uvijek zanimljivo za novinare. S jedne strane imamo zastaru za pretvorbeni kriminal u ovoj zemlji, a za djela pedofilije ne postoji. Ja znam da vi niste osoba koja može odgovoriti na to pitanje, ali zašto je tome tako? Pa moram reći da je zastara pravilo u svim kaznenim zakonodavstvima u svijetu i naravno u Europskoj uniji. Zbog efikasnijeg pravosuđa. Zbog efikasnijeg pravosuđa, zbog pravne sigurnosti. Djela koja ne zastarijevaju su iznimka. Ono što je prema našem kaznenom zakonu ne zastarijeva, kao što su genocid, ratni zločin, zločin protiv čovječnosti, to su kaznena djela koja ne zastarijevaju niti prema međunarodnom pravu. Također prema našem kaznenom zakonu ne zastarijevaju niti djela koja prema Ustavu ne zastarijevaju, a to su ova djela o kojima ste vi pričali. Dobro, postoji li nekakva tendencija u društvu da recimo djela pedofilije uđu u ona djela za koje ne postoji zastara? Jer kad čovjek vidi ovakav prilog, ono što mu prvo padne na pamet da bi možda i tako nešto se moglo dogoditi. Pa raspravljalo se o tome, postojale su inicijative, naravno da nije isključeno kada govorimo o najtežim dijelima seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Trenutno to tako nije, ali kažem, mi smo uvijek otvoreni za rasprave o inicijativama takvog tipa. Dobro, recite mi, gospođo Kordej, koje su mehanizmi zaštite žrtava u kaznenom postupku? Dakle, tretiranje žrtve koje mora svjedočiti ovim gnjusnim djelima za vrijeme postupka. Ja moram reći da je žrtva prepoznata u kaznenom postupku kao poseban subjekt, a posebno kada je ta žrtva ranjiva zbog svoje dobi, odnosno kada se radi o djetetu. Također moram reći da prema hrvatskom kaznenom zakonodavstvu je dijete osoba mlađa od 18 godina, što je u skladu sa konvencijskim pravom. Znači, svi ispod 18 godina smatraju se djetetom. Mehanizmi su različiti kada govorimo o djetetu. Prvenstveno, znači, ako govorimo konkretno o svjedočenju, dijete svjedoči preko video linka. Time se spriječava sekundarna viktimizacija tog djeteta. Dijete ispituje sudac istrage. Prilikom ispitivanja djeteta mogu sudjelovati stručne osobe, znači psiholozi, sociolozi, pedagozi, tko god je potreban. Uz dijete može biti i osoba od povjerenja djetetovog. Znači, to ne mora biti opunomoćenik djeteta, iako dijete ima pravo na opunomoćenika. Pokrivenosti identiteta? Moguće je naravno i to u svakom slučaju i da. Dobro, recimo čovjek iz reportaže o kojem smo imali prilog nikada neće ući u registar pedofila. Koliko je trenutno registriranih pedofila u Hrvatskoj? Pa trenutno je oko 1000 registriranih pedofila. 1000 ih se nalazi u našem registru. Koliko je žena među njima? Pa oko 1,5% je žena, ostalo su muškarci, pretežno između 40 i 60 godina života. Recite mi, očito je da izvan tog registra postoji ta neka siva zona gdje sigurno ima pedofila koji nisu zavedeni. Da li možemo tu govoriti o nekoj brojci? Pa svi koji su pravomoćno osuđeni za kazneno djelo nalaze se u kaznenoj evidenciji. Tako da za sive brojke ne znam, ali kažem, svi koji su osuđeni nalaze se u kaznenoj evidenciji i nalazit će se sve dok poprilično dugi rokovi rehabilitacije ne proteknu. Recimo, je li moguće da se pedofile koji su odslužili kaznu nakon nekog vremena potpuno briše iz registra pedofila? Teoretski je moguće, ali za to je potrebno da se ispune 2 uvjeta. To su? Prvo, da proteknu ti dugački rokovi, dvostruko duži rokovi od onih koji su predviđeni za ostale počinitelje, i potrebno je da ne počini novo kazneno djelo. Znači, ukoliko se radi o recidivistu, takva osoba... A poznato je da je 80% pedofila su zapravo recidivisti. Onda neće biti brisan iz registra ukoliko u tom periodu počine novo kazneno djelo. Što se tiče prismotre nakon izlaska iz zatvora, postoji li tu?
mehanizam? Pa ukoliko govorimo o nadzoru nad osuđenikom koji je u potpunosti izdržao kaznu zatvora, tada postoji prema novom kaznenom zakonu mehanizam zaštitnog nadzora po punom izvršenju kazne zatvora koji se izriče počiniteljima za nasilna teža kaznena djela koji su izdržali kaznu zatvora od 5 godina ili više, odnosno 2 godine ili više za kaznena djela o kojima govorimo. Dobro, znate li vi koliko se takvih ljudi nadzire, recimo, trenutačno u Hrvatskoj? Pa, s obzirom da se radi o jednom novom institutu, znači u primjeni od 1.1.2013. godine, mislim da je to još jedan od onih instituta koje treba pratiti u njihovoj praksi, u primjeni, pa ćemo onda u svakom slučaju imati više informacija. Dobro, prije nego što vam postavim posljednje pitanje, samo ćemo reći da je gospođa Jasna Beblje, koju smo vidjeli u našoj reportaži, osnovala udrugu za ukidanje zastare pedofilima. Dakle, posljednje pitanje kažu da je zapravo taj registar pedofila ima mnogo rupa i mana. Čuli smo od ljudi koji su nam to rekli prije rađenja ove reportaže. Pa ja moram reći da nisam upoznata sa bilo kakvim manama ili nedostacima, odnosno to bi značilo da nikakve inicijative nisu došle u Ministarstvo pravosuđa, a mi smo kreatori zakona kojim je registar osnovan. Ja moram reći primjerice da u prvih recimo 8 mjeseci primjene registra smo mi dobili preko 4000 zahtjeva za provjerom. Primjerice samo u prvih mjesec dana 2014. je bilo oko 800 takvih zahtjeva. Te brojke, a to su znači jedine informacije s kojima mi raspolažemo su te, obzirom nismo dobili nikakve inicijative izvana, kažu da je registar zaživio, da se provjere rade. Ono što možemo reći ipak na kraju ovog razgovora, dakle taj institut zastare će sad biti mnogo bolje riješen u odnosu na ovo što smo gledali u ovoj reportaži. Već je. Za djela koja se događaju, koje ne ulaze u ovaj stari dio, kao što je ovo djelo iz ove reportaže? Samo za djela kod kojih je već nastupila zastara. Ukoliko se radi o djelu, ajmo reći uvjetno rečeno starom kaznenom zakonu u kojem još uvijek nije nastupila zastara, primjenjivat će se novi zastarni rokovi. To je određeno kaznenim zakonom. Gospođo Kordej, hvala vam što ste bili gošća Labirinta. Hvala vama. Jeste li nekad otvorili oglas za posao, a da vam nije najjasnije je li vam obrazovanje prednost ili smetnja? S druge strane, kada uđete u uži izbor, jeste li naivni ako se veselite i nadate? Poznato je da se kod nas poslovi često dobivaju preko veze i zato između ostalog i jesmo tu gdje jesmo. Sljedeća priča govori o svemu ovome. Ove je školske godine grad Zagreb pokrenuo hvalevrijednu akciju, zapošljavanje većeg broja asistenata u nastavi za djecu s teškoćama. Plaća 2000 kuna. Jelena Iveković, učiteljica razredne nastave ili službeno magistra primarnog obrazovanja, u potrazi je za poslom i mislila je da ima više nego dobre izglede. Uvjete je ispunjavala. Najmanje srednja škola, dakle znanje stranog jezika, engleski, i eventualno prvostupnik, fakultet i eventualno volontiranje. Jeste mislili da to što ste učiteljica da vam daje nekakvu prednost možda pred drugima? Da, apsolutno. Jer već znam kako je u razredu, kako je s djecom. Na isti se natječaj javila i nezaposlena profesorica pedagogije, koja je odlučila ostati anonimna u strahu da će imati problema. Kao i Jelena Iveković, i ona je došla do intervjua pred povjerenstvom. Razgovor je poprimio neugodan ton jer je gospođa pod svaku cijenu mene željela uvjeriti da nisam za taj posao. Prekvalificirana sam i zašto bih uopće ja radila taj posao. Usmjerila me da se javim na stručno usavršavanje za 1600 kuna, što je dakako manje od 2000 plus prijevoz. I profesorica pedagogije i učiteljica razredne nastave uskoro su doživjele ružno razočaranje. Unatoč naobrazbi i spremi nisu dobile posao asistenta. Jako sam se čudila zbog toga što ako ja kao učiteljica razne nastave i ajmo tako reći ne samo kvalificirana nego dovoljno kvalificirana i više od potrebne kvalifikacije nisam prošla, onda ne znam zaista tko je prošao. Tko je prošao, znaju u Gradskom uredu za obrazovanje, kulturu i sport. Od 76 odabranih, 34 ima završenu srednju školu, 5 ima završenu višu školsku spremu, ili kao što smo nekad zvali, ili su prvostupnici po novoj nomenklaturi zanimanja, i 37 ima visoku stručnu spremu. Pogled na zanimanja primljenih asistenata otkriva neobičnu sliku. Uz odgojitelje, psihologe, profesore pedagogije, filozofije ili jezika, tu su i upravni referent, strojarski tehničar, zrakoplovni prometnik, inženjer agronomije, kemijski tehničar, dizajner tekstila, frizer, diplomirani ekonomist.
Nejasno je zašto je primjerice sanitarni tehničar sa srednjom stručnom spremom bio bolji izbor od profesorice pedagogije s visokom naobrazbom. Pa ja ne bi o tome izražavao svoje mišljenje, međutim mi znamo da sama diploma, zato i postoje testiranje, da sama diploma nije jamstvo da ćete dobro raditi određeni posao. Prema tome ne bih ulazio u takve špekulacije. Ovakvi rezultati natječaja, kaže profesorica na Pravnom fakultetu Gordana Marčetić, vrlo su štetni. Mi imamo ljude koji su obrazovani, kvalificirani, koji su se godinama učili za te poslove. Prema tome postaviti nekoga ko nema o tome pojma je loše i za tu djecu i za te osobe na koncu koje nisu uopće kvalificirane i stručne za taj posao i mislim da je to vrlo, vrlo loša praksa. No Ivica Lovrić brani odluke povjerenstva koje je biralo asistente. Nije zadaća asistenta da educira i da obrazuje djecu, nego da bude pomoć za one stvari koje dijete ne može samo obavljati. One su prije svega takove prirode da je dovoljna razina obrazovanja srednja stručna sprema. Ako je najvažniji kriterij pomoći djetetu s teškoćama, neodgovoreno i dalje ostaje pitanje zašto će to bolje učiniti zrakoplovni prometnik nego učiteljica razredne nastave. Neosporno plemenit cilj da 76 djece dobije pomoćnika u nastavi, za one koji su se natjecali, a nisu prošli, dobio je pomalo gorak prizvuk. No sve je to dio hrvatske svakodnevice, one u kojoj nezaposleni na natječajima nailaze na nepravilnosti i nejasnoće za koje bi nam trebala cijela emisija. Primjerice, zagrebačka arheologinja Ivana javila se na natječaj za kustosa izvan Zagreba. Da dođe onamo trebalo joj je 100 kuna. U natječajnoj dokumentaciji se nije tražilo, znači nije bio uvjet položen stručni za kustosa. I evo, došla sam tamo, sve je prošlo odlično, čak su me nahvalili da su mi odlične reference i iskustva obzirom da imam stručni za konzervatora. Međutim, evo, prošli tjedan sam dobila odbijenicu gdje je uzet baš jedan kustos. Čak su bili ljudi koji su iz Rijeke došli do tamo, što im je još puno dalje nego meni, a u biti isto uzalud jer nisu imali položen stručni. Zagrebačkoj pedagoginji pak savjetuju da briše godine jer je s 39 godina prestara ili dijelove životopisa jer je prekvalificirana. Ne vraćaju ni dokumente koje mora slati preporučenom pošiljkom što stoji 10 kuna po molbi. Prema kojem je kriteriju netko dobio posao, a ona nije, ne zna. Eventualno dobije mail ili mi jave telefonski da su se odlučili za nekoga drugog. U redu, bilo bi dobro znati zašto. Jednom sam dobila odgovor koji je glasio da su odabrali nekoga s više iskustva. Uvjet je bio 3 godine, ja imam 12, a izabrali su nekoga s 3,5. Takve laži me umaraju i smetaju. Znamo svi da se radi o vezi i poznanstvima. Ivana se pak javljala i na natječaje u ministarstvima. Za to se stvarno čovjek mora pripremiti, ali bude po 4-5 pismenih dijelova za polaganje, položim sve te dijelove, ispiti na razgovoru bude sve odlično, čak mi kažu kako bi trebali baš neko kao mene, onda kasnije kad se malo raspitam saznam da je to već za nekoga unaprijed pripremljeno. Ali barem je dobila odgovor tko je primljen. To je obveza samo u državnim službama, no ni toga se često ne drže. Ovi koji dobivaju rješenje, koji su bili na natječaju u smislu da su bili na intervju, da su prošli neke testove i tako dalje, moraju dobiti rješenje o tom kandidatu koji je izabran. Tamo mora biti napisano tko je taj kandidat, koja mu je stručna sprema, gdje se mogu žaliti, kako se mogu žaliti. Dakle, postoji put. Što se tiče javnih službi, stvar je mnogo netransparentnija. Svaka javna služba ima neku svoju priču, poseban zakon i to nije tako dobro regulirano. Moj suprug je trenutno zaposlen, ali u jednom trenutku smo oboje ostali bez posla. Njemu je bio slučaj da se javio u jednoj zagrebačkoj gimnaziji na natječaj gdje je gospođa otišla u mirovinu, tražila se zamjena na neodređeno i kad su došli tamo na razgovor, to je bio neki 11. mjesec, ispostavilo se da u toj školi već radi njezina kćer. I on je to rekao ravnateljici koja se pritom zacrvenili, te informacije se kod vas brže šire, ali eto, znate, djeca su se na nju već prilagodila. Trebamo imati stručne ljude i u tom smislu ne može nijedna osoba, bio on ministar, gradonačelnik, čelnik, bilo koji, reći ja hoću tu i tu osobu. Nego mi moramo vidjeti koja je nama osoba za to radno mjesto najbolja. Jedino neovisno tijelo koje se među ostalim bavi žalbama na odluke o primanju u radni odnos je Odbor za državnu službu, a njegov rad odnosi se nažalost samo na državne službenike. Ono što je u stvari po meni vrlo štetno, postoje sad naznake da će se taj odbor ukinuti i tako dalje, a trebalo bi biti upravo suprotno, trebala bi takva neovisna tijela postojati u svim područjima.
U prošloj je godini odbor prihvatio više od 60% žalbi i ti su natječaji poništeni. Jasno je, u natječajnim postupcima nešto je trulo, jer prostor za manipulaciju postoji i ostaje otvoren. Možete li zamisliti jedan dan bez struje, mjesece i godine bez interneta, televizora, hladnjaka? I ono što je nama nezamislivo već je godinama stvarnost stanovnika sela u okolici Pakraca. I to je Hrvatska. Iako je prošlo već gotovo 20 godina od rata, oni još čekaju da im se struja vrati. Evo vam malo novina, mi smo došli da snimimo vas zbog struje. A jeste im donio struju? Doće struja kad oni u Zagrebu odluče. Da, u Zagrebu, da. Ti meni nemoj više dolaziti bez struje. Makar u džepu. Dobro, evo vam novina, dok ne dođe struja da imate šta raditi. Idemo u kuću ostaviti novine. I popričajte. Idemo u mrak. Da, hvala ti svjetlo nema. Šta može? Pregorio šalter. Osigura. Vidiš, majstore, kako nam je tu i toplo, ali nemamo struje. Bračni par Balać zajedno s još 5 stalnih stanovnika Cikota vode borbu Davida i Golijata ne bili uhvatili korak s ostatkom elektrificirane Hrvatske. Ostaci nekadašnjih električnih vodova koji su osvjetljavali ne samo njihove sobe, već i ulicu, stoje kao spomenik zaboravljenom vremenu. 10 godina smo ovdje, nemamo struje. Nemamo, a hoće biti, ne znam. Da. Ja voljela tih koji nam ne daju struje da dođu, da vide kako je babr struje. Makar 8 dana, ne 10 godina. A da. U obnovljenu kuću obitelji Balać stigli smo baš u vrijeme kada je Milka spremala ručak. Na starom Smederevcu koji je ugrijao prostoriju bolje od ikojeg radijatora, krčka se grah. Spremim ono što pojem i gotovo. A da moram ja sada ujutro skuvat, pa da imamo i za večeru i ujutru, gdje nema. Kad hoćeš kuvat, onda kuvaj, a kad tamo ono pokvari se, uskisne. Ima frižider, ali prazan, kad nema ga gdje ukućati. I stvarno, hladnjak je tu. Ne obavlja svoju primarnu funkciju, ali zato stoji kao podsjetnik da žive u 2014. Ja vidi, to je sve novo, ganc. Končar valjda. Sada je tu i vidjela. Za piće, za šaoš, metni, brate, jaja, pivo neko i tako. Imao bi šta čovjeka ponuditi. I dok Milka priprema ručak i pere posuđe u ledenoj vodi, Stevo obavlja poslove oko kuće. U radionici u dvorištu izrađuje stolariju za terasu. To ja radim sam po danu. Nema po noći. A u radionici na polici stoji televizor. Nije upaljen od 1991. Kaže Milka da smo mi 4. ekipa u posljednjih nekoliko godina koja ih je došla snimati, a još se ni jednom nije vidjela na malom ekranu. Šta vrijede što nas sad tak snimate? Nema struje, nema televizije, nemaš vidjeti ništa. Svako nas vidi, drugi mi ne vidimo. Moramo ići spavat kaj kokoši, ali teško je sad lako uljet kad je kratak noć, a sad dan je kratak, a noć dugačka. Odeš tam kod tije komšija imaju televiziju. Mislim, ne mogu sramotati uvijek ići. Vele ona, Lenka, na njegova žena, kaže, doj ti Milka, ko šta? Ako ćeš plesti ili presti ili šta? Pa ćeš ići u tuđu kuću, raspat one
dlake od vune, od čega u tuđu kuću. Nije lijepo. Sjediš ti roma, spustiš se i šutiš, ideš spavati. Ovaj radio na baterije jedini im je izvor informacija. U šali kažu da koliko mjesečno potroše na baterije, toliko bi platili ratu struje. Slušam šta se dešava u svijetu, kod nas, u našoj državi. Mislim da struje. To bi čovjek pogledao šta se radi u Iraku ili tamo, upitaj Boga gdje. Ne moraš ništa. Jer čovjek se kao vaspitava malo kroz i tu televiziju. Tu je struja došla 67. godine u naše selo. A sad je kao 21. vijek, a mi nemamo struje. Još Evropska unija, ko to more primiti bez struje? Šta ne dođe pa da vide kako živjeti? Da. Kaže, idemo u Evropu, jebeš Evropu, šta nam je dala Evropa? U zaboravljenom selu stanovnici su jedni drugima jedini oslonac. Bez pokretne trgovine dodatno su izolirani. Dosta je teško jer normalno ja idem sa traktorom sat i 30 minuta. I tako nazad je, to je, još je dobro kad je lijepo vrijeme, ali kad je ružno, a moraš ići. Moraš ići po lijekove, moraš ići kod doktora, moraš po sve, jel, i po namirnice i tako. Na obroncima Psunja polako se sprema zima, za njih najgori period u godini, a kažu da potraje i do 4 mjeseca. Kad ide mrak, ide smrt. Stari narod ni ne vidi dobro, ni ne čuje dobro. Upalim svijeću. Ja bila upakćijan čovjek, veli, ja ste vi isti kod koji nemate struje. Ja kažem da. Kažem, kako svijetliš? Pa ja navelim na svijeću. Koliko treba svijeći? Svaku večer 2-3 svijeće i šta? Gore nek na groblju, Bog te dao. Mrkli mrak u njihovu domu razbija svjetlost 2 svijeća. Skupe se oko radija, odslušaju vijesti i možda se prisjete svjetlijih vremena uz neku pjesmu. A kada završe vijesti, završava i njihov dan. Odlaze na spavanje i čekaju jutro kada će im netko pokucati na vrata i reći donijeli smo vam struju. Prije točno godinu dana u Labirintu smo objavili priču o najboljem segmentu hrvatskog zdravstva, hitnoj službi na Zagrebačkom Rebru. Važna osoba na njenom čelu bio je vrstan dijagnostičar i humanist dr. Dragutin Ivanović. 29. rujna dr. Ivanović nas je napustio. Hitna služba je mjesto gdje se niko ne može proslaviti. Svi mogu nastradati jer je to kliski teren i gdje se definitivno može dogoditi i pogreška. Ako se previde neke stvari, onda to može biti i kobno za pacijenta. Medicina je sigurno bila njegova velika ljubav. Odnosno, pacijenti koji u tom poslu sigurno predstavljaju smisao i cilj svega. Veliki čovjek, prvenstveno, pa tek onda stručnjak. Što god kažete, to je malo. Ja znam, ja sam tako, meni tako teško o njemu pričati. Doista, to još uvijek tako boli. Toliko sam se vezala zapravo za njega i on meni toliko zna. On je dio moje obitelji, dio mene. Čitajući njegov životopis, kad su ga pitali je li ima kakav hobi, rekao je ne, medicina mu je sve. I cijeli svoj život on se dao pacijentima, dao se kliničkom bolničkom centru, dao se nama. Najbolji liječnik, da, liječnik koji zna svoj posao. Velik čovjek, velik liječnik, izniman dijagnostičar. Tako se ovih dana, kao i proteklih godina, govori o liječniku Dragutinu Ivanoviću. Sestra Katarina Maršić bila mu je najbliža suradnica. Zna zašto je bio cijenjen. Postoji jedna priča za jednog pacijenta koji je u staroj neurološkoj ambulanti došao rano ujutro, bio doslovce 24 sata
u hitnoj neurološkoj i čuli su da je primarijus Ivanović slučajno došao na KBC, ne znam zbog čega, i došli su do njega, molili su ga da se spusti u neurološku ambulantu. Evo, pacijent je za pola sata dobio i dijagnozu i terapiju. Novi život udahnuo je i Ljiljani Jović. U svojoj 46. godini doživjela je infarkt. U nesreći imala je sreće. Završila je u rukama doktora Ivanovića. Ja sam bila otpisana, ja sam bila na reanimaciji, ja sam bila otpisana i sve. I on je uspio. Uspio me on vratiti. On, ne samo što je bio doktor moj, čovjek koji je meni spasio život. Zahvaljujući njemu ja hodam sada i ponovno sam vraćena svojoj obitelji, svom suprugu, svojoj djeci. I to, on je bio posle moj prijatelj. Prijatelja, čovjeka, stručnjaka, sve to u njemu vidjela i udruga pacijenata. 2013. proglasila ga je liječnikom godine. Nastojim uvijek imati dovoljno vremena za bolesnika. Da nastojim da on ima osjećaj da sam ja u ono vrijeme kad sam s njim da sam njegov, a ne da sam negdje drugdje. Znaju uspostaviti kontakt s pacijentom što i dan danas fali. Njegov dodir ruke je pacijentu značio puno. Ta njegova blizina koju je on imao kad bi pregledavao pacijenta je pacijentu omogućavala da kaže sve ono što ne može reći na udaljenosti od 2 metra, kako nažalost rade danas brojni liječnici. Dolazio je kad nije trebao, mislim, kad nije bio dežuran. Svaki dan je bio tu. Bio to radni dan ili vikend ili praznik, svaki dan je bar došao pitati i pacijente pogledati jesu dobro ili nisu, osoblje pozdraviti svaki dan. Gotovo cijelu svoju karijeru proveo je na Rebru, godinama na internoj intenzivnoj, a posljednjih 7 bio je na čelu Zavoda za hitnu medicinu. Kada nije bio s pacijentima, učio je, obrazovao se, stalno je ulagao u znanje. Primarijus je kao dr. House, puno zna, ali što se tiče karaktera, on je sasvim druga osoba. Bio je hodajuća enciklopedija, živa enciklopedija. I evo, vidite na ovoj slici, ovdje mi je zaista najdraži, kao da sjedi u svojoj sobi, u svojoj stolici. Volio je čitati i dosta novaca od plaće je trošio na knjige i ovi ormari su puni knjiga. Kad izgubite bitku ovdje. Doktor Ivanović prije 6 mjeseci teško se razbolio. I tada je mislio više na druge nego li na sebe. Kroz cijelu ovu svoju bolest je on radio. Pa 6 mjeseci je prošlo prije tjedan dana od otkrivanja dijagnoze. On je svaki dan dolazio na posao. Kolege i prijatelje pripremao je na svoj odlazak. Doista me je stisnuo za ruke i čovjek tu, iskreno ću reći, ne zna što da čini. A kad mi je rekao Bog Gašo i pozdravi svoje, onda sam ja shvatio da je on i u toj situaciji više mislio na druge nego na sebe. Bio je jedan poseban čovjek. Mislio je o svakom imao glavu, o svakom pacijentu je mislio, vodio računa o tome, htio je svima da se nađe na usluzi, zapravo najmanje o sebi mislio. S teškom dijagnozom dr. Ivanović radio je do posljednjeg dana. Još u petak bio je na poslu. U ponedjeljak je preminuo. Mi smo se svih ovih 6 mjeseci opraštali. On je smireno i mirno čekao svoj odlazak. Kad sam ga upitala zadnji petak, kad nije mogao doći na sestrinsku primopredaju, rekla sam: primariju, što mogu učiniti za vas? Rekao je: više ništa. Ja ne mogu ništa, ali vi možete puno. Radite na zajedništvu koje smo gradili od samog početka. Hitna služba je perjanica KBC-a i možete puno napraviti. Znam da su ga svi cijenili i to je tako odjeknulo u bolnici kao bomba kad se to čulo. Samo gdje god okrenete, ljudi plaču. Hvala još jednom doktoru Ivanoviću što je naše bolnice činio boljim mjestima. Gledali ste još jedan labirint, poštovani gledatelji. Do sljedećeg tjedna, kao i uvijek, pratite nas na Facebooku i pišite nam. Uđite s nama u labirint i sljedećeg četvrtka, jer izlaz uvijek postoji.